Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal Ekstra Scena, vaš izvor za najnovije vijesti o aktualnim turskim serijama i glumcima. Sila Turkoglu jučer je imala vrlo bolan dan. Podijelila je video na svom Instagram profilu. Sila Turkoglu pozvala je prijatelje, čim je čula ovu vijest. Imala je možda jedan od najgorih dana u životu. Fotografiju koju je Sila jučer podijelila pripada poznatom glumcu, Dživanu Džanova. Glumac je neko vrijeme bio na liječenju zbog tumora, otkrivenog na plućima. Nažalost, stigla je tužna vijest i on je preminuo. Mjesto Dživana bilo je vrlo važno za Silu Turkoglu. U razdoblju dok je išla na setove. Upoznala ga je i vidjela njegovu podršku. Bilo je to jedno od imena koje je stalno poticalo Silu na djelovanje. Stoga čim je porodica Turkoglu čula za ovu vijest, nazvala je porodicu Džanova. Vjerujemo da će Sila Turkoglu sigurno prisustvovati dženazi. Veliki pozdrav.